Novi ponedjeljak na festivalu započeli smo mnoštvom radionica. U gradskoj knjižnici održane su šivaonica i literalno dramska radionica Pričaj mi priču, crtaj mi priču, izvedi mi priču. Čitanje inače znamo da potiče maštu, kreativnost, pažnju, da djeca koja čitaju postižu i bolji uspjeh u školi. Tako da evo, nadamo se da će svih 5 dana ovako ostati u ovom broju, da će biti aktivni, da će im biti lijepo. Na lutkarskoj likovnoj radionici djeca su imala priliku izraditi vlastite lutke od drveta. Cilj radionice je da se djeca kreativno izraze, da prepoznaju likove u komadima grana, korijenja, kore, drveća, da naprave svoje lutke, da smisle svoj tekst, svoje predstave i odume to sve i nauče animirati, odnosno da razvijaju maštu i pronađu zabavu u prirodi, ne samo u tehnologiji. Drveća pravimo kozliće, vukove, praščiće, pa oni ožive. Glazbena radionica za bebe do napunjenih 10 mjeseci zabavila je one najmanje. A oni malo stariji, na radionici Arsen u dječjim očima, upoznali su se s njegovim bogatim opusom pjesama. U poslijepodnevnim satima, na sajmu dječje knjige Librić u Perivoju, predstavljena je knjiga Bijela ribica. U isto vrijeme, djecu je knjigama privlačila umjetnička voditeljica. Dan smo završili na ljetnoj pozornici, gledajući predstavu repertoar u izvedbi dramskog studija Ivana Jelić. Osjećala sam se dobro za vrijeme predstave, jer ova predstava je nekako prikazuje poveznicu između svih nas na sceni i nekako taj naš zajednički put do tog nekakvog cilja da se opet svi ujedinimo, jer je zapravo predstava je bazirana na propadanju kazališta, a mi smo ga uspjeli nekako s našom voljom, našim trudom i našom prijateljstvom zapravo održati ga na životu. Ovo smo mi radili bez teksta, ono što se vidi u prvoj sceni, kao ono ako nešto radimo uz tekst, vamo tamo nema žara između nas, ne moramo igrati međusobno, ovako kad mi sami neku improvizaciju ili nešto izmislimo, onda to bolje igramo, nekako nam dati tekst.